utakmica u prvom poluvremenu podjednaka, rezultatski je otišla na stranu Širokog. Drugo poluvreme smo mi krenuli bolje, izjednačili smo i u trenutku naše nadmoći Široki je postigao eurogol koji se zabija, ono, stvarno vrlo rijetko prekrasan gol, nemoguće zabraniti. To nas je presjeklo u trenutku naše nadmoći, nismo se uspjeli vratiti, iako smo imali još neke dvije, tri opasne situacije. Međutim, ovo je utakmica kupa, specifično je to da se igra druga utakmica, jel, dvomeć, tako da očekuje nas uzvrat koji će biti zanimljivo. Raduje me kod moje momčadi da su se igrači vratili na postavke koje smo inače radili, iako je teren bio težak i vrlo ne pogoduje našoj igri. I čestitam ekipi Širokog na pobjedi u prvoj utakmici.